U crkvi Svetog Pavla na Bokancu zadarski nadbiskup monsignor Milan Zgrablić predstavio je euharistijsko slavlje povodom početka nove školske godine za učenike i djelatnike Katoličke osnovne škole Ivo Mašina. U propovjedi je kazao kako u školi puno toga učimo nepoznatog, jer je potrebno da u životu mnogo toga znamo. Svaki dan nešto učimo, i ne samo dok smo u školi, nego i kad ne idemo u školu. U školi je privilegirano mjesto gdje posebno nešto učimo, ali nije dovoljno da neke informacije skupljamo, da budemo poput kompjutera kojeg pohranjujemo mnogo podataka. To nije dovoljno našem životu, nego je jako važno da slušamo naše srce. I to naše srce koje nam pomaže da slušamo što nam Bog govori, a Bog nam govori i poziva nas ono što mi želimo, ono što ste svi ovdje rekli, da želimo biti dobri. Jer Božja volja i naša volja da biti su iste. Bog od nas želi ono što mi sami želimo, da budemo dobri. U nastavku propovjedi nadbiskup je kazao kako je važno učiti, ali i biti dobar. Važnije je biti dobar nego puno znati, jer puno znati može neki stroj ili umjetna inteligencija, a biti dobri možemo biti mi. Zato vas pozivam da se trudite, kao što svaki dan pišeš zadaću, moraš ići u školu, moraš se ustati, moraš nešto činiti, mama te pita jesi li napisala zadaću, tata te pita, provjeravaju, nastavnici provjeravaju jesi naučili, isto tako. Da se trudite i učite svaki dan, pitate jesmo li danas bili dobri, što smo danas dobro učinili, što bolje možemo učiniti, kako ja mogu biti još bolji i na taj način tim našim tijelom, tim našim životom mi ćemo učiniti da ovaj svijet bude bolji. Bog želi nama da ovaj svijet bude bolji, da ljudi budu sretni, da budemo sretni, da budemo sretni i radosni. Katoličku osnovnu školu Ivo Mašina osnovao je nekadašnji zadarski nadbiskup monsignor dr. Želimir Pulić 2018. godine. Jedina je osnovnoškolska ustanova u cijeloj Zadarskoj županiji koja nije mogla upisati sve zainteresirane prvaše zbog velikog interesa roditelja koje za nju vlada. Pa ono što je uobičajeno kad počne prvi korak jednog putovanja, trema, možda malo uzbuđenost. Nekima se i nije dalo vraćati u školske klupe, ali dolaskom svih učenika i velikim brojem naših učenika opet su svi osjetili to zajedništvo, radost koju mi nekako nastojimo njegovati u našoj školi. To nam je vrlo važno. Evo, imali smo svetu misu, nadbiskup je naglasio djeci, a to smo i mi nekako pokušali, s tim smo riječima dočekali jeli, naše učenike, da je važno da budemo dobri. Znači da budemo dobri jedni prema drugima, a da će ocjene doći same po sebe, posložit će se kako trebaju, ali bitna je ta dobrota. I to nekako volimo isticati i u tom smjeru evo radimo sve ono što je potrebno da našu školu nekako podignemo na tu razinu. Na početku uvijek vlada uzbuđenje, veselje povodom početka. Još se evo uhodavamo zapravo u novu školsku godinu. Veseli nas nova dva razreda naših prvaša, prvi razred naših osmaša. Rastemo iz godine u godinu sve više i više i to nas baš jako, jako raduje. Evo čak smo sada na svetoj misiji povodom početka školske godine prve i druge razrede ostavili u školi, pa će se ravnatelj s njima kasnije pomoliti i naravno obići ih, jer čini nam se da će nam i crkva uskoro postati premala koliko imamo učenika i to nas baš jako raduje. Recite, kakve su reakcije djece, što govore ili neko govori zaželili smo se škole, falila nam je? Pa je, čak se, mi smo se isto iznenadili koliko se zapravo učenika veseli školi, vesele se tom zajedničkom druženju, vesele se svemu onome što im nova školska godina donosi. Evo, jedna specifičnost naše škole koja mene raduje je da svaki razred ima svog sveca zaštitnika i onda u tom duhu ćemo i ove godine uploviti u ovu školsku godinu da nekako uz pomoć naših zaštitnika, zagovornu molitvu i mi budemo barem dijelom mali nasljedatelji evo onoga što Gospodin traži od nas. Ja nekako volim reći roditeljima i ovdje su izazovi kao i svakoj drugoj školi. Znači nije da nema problema, nije da nema onih poteškoća s kojima se susreće današnja mladež, s kojima se susreću roditelji kad, znači, prilikom odgoja svoje djece, ova silna elektronizacija naše mladeži. Tu je jako isto teško. Međutim, ono što mi nastavimo uz pomoć našeg ravnatelja koji nam evo tu uvijek nekako na sjednicama naglašava, biti znači imati
imate otvoreno srce za svako dijete. Nekako škola jest odgojno-obrazovna ustanova, ali naglasiti tu odgojnu komponentu, ne zaobići niti jedno dijete, imati sluha, imati srce, kažem, to sigurno sve škole imaju. Ali ja vjerujem nekako i usudit ću se to reći nekako da imam tu nekako Božju pomoć i snagu i milost da zapravo stavimo Boga na prvo mjesto i onda se nekako stvari poslože. Nekako nam je uvijek nam je bitno da zapamte što je riječ, da zapamte koja je riječ važna, da znaju raspoznati sami što je ono važnije, što je ono manje važno, što im je bitno, što je ono što ćemo im usaditi u srce. Pa se nekako svi vodimo time, kao što je nadbiskup rekao, da budu dobro i dobri, da budu jedni prema drugima blagi, ponizni, strpljivi, da jednostavno evo, da ih mi naučimo da nose nekakvu veću količinu ljubavi jedni za druge i da onda to šire i dalje. I u svojim obiteljima, i u svojim crkvama i tako dalje. Ova katolička osnovna škola broji 377 učenika. Od 1. do 7. su dva razredna odjeljenja te jedno za 8. razred. Nakon svete mise nadbiskup Zgrablić otišao je u školu gdje je i osobno pozdravio sve učenike, posebno prvaše.